Evo, lijepi pozdrav svima, sve vas srdečno pozdravljam. Drago mi je najprije da sam danas ovdje u prisustvu zamjenika župana, naravno direktorice Hrvatskih cesta za ovaj dio Hrvatske, gradonačelnika Krka koji je domaćin sa svim drugim načelnicima na području na području otoka Krka. Tu je predsjednik županijske skupštine i došli smo na sastanak koji je vrlo bitan kad govorimo o prometnoj infrastrukturi i rješenju zapravo jednog od najvećih problema koji tišti otok Krka, to su velike gužve u ljetnim mjesecima, tako da je tema ovog sastanka je ne samo izgradnja nove istočne ceste koja je već dugo vremena u planovima, nego čitavog rješenja koji bi u skorijoj budućnosti trebao riješiti te prometne gužve koje će naravno uvijek biti u ljetnim mjesecima, ali ovo što je sada je nepodnošljivo i u tom smislu mi kao ministarstvo i Hrvatske ceste tražimo u sinergiji i dogovoru sa županijom i sa gradovima i općinama na otoku Krku najbolje rješenje kako bi te investicije, tu investiciju i sve druge realizirali. Najprije, vi znate da smo mi obnovili prošle godine Krčki most, ta investicija je bila negdje oko 8 milijuna, odnosno 9 milijuna eura, ona je završena i vijek trajanja Krčkog mosta je produljen za 30 godina, on je ok, njega redovno održavamo i ta investicija je gotova, međutim ona nije riješila glavni i osnovni problem, to su gužve, poglavito u turističke sezone. I u tom smislu je današnji sastanak gdje smo zagadali nekoliko stvari. Prvo je izgradnja te istočne ceste, 23,5 km nove državne ceste, za koju je sada određena trasa. Nakon ovog sastanka će Primorsko-goranska županija tu uvrstiti u svoj prostorni plan, a druge općine i gradovi, odnosno grad Krk i druge općine na otoku Krku, čijim teritorijem ona prolazi, a paralelno s tim će Hrvatske ceste krenuti u ugovaranje idejnih i glavnih projekata kako bi njena realizacija počela što prije. U ovom trenutku je teško reći sad koliko nam treba, ali sigurno godinu do dvije dana će nam treba za projektiranje, a nakon toga bi se krenulo izvođenje i izgradnju te ceste. Dok to ne krene, mi ćemo imati nekoliko intervencija u postojeće stanje. Prvo, čvor Šmrika, koji je sada zapravo najviše opterećen i tu se stvaraju najveće gužve. Tu su Hrvatske ceste ugovorile idejne i glavne projekte, ide se prema lokacijskoj dozvoli i mi bi do kraja godine raspisali natječaj kako bi samo rasterećenje se dogodilo na čvoru Šmrika na način da se svi oni koji idu i dolaze iz pravca Rupe, odnosno dolaze nam iz pravca Rupe, odnosno Zagreba, na postojeću obilaznici rijeke, da bude svima jasno, da oni koji idu prema istoku županije, prema Novom Vinodolskom, Crikvenici i dalje, oni će se prije izdvajati, napravit će se dva kružna toka na samoj državnoj cesti, postojećoj magistrali D8, a s ove postojeće obilaznice će se odvajati promet prije, tako da neće biti dolje u jezgri čvora, neće više biti toliko pravaca, postojeće samo pravac prema otoku Krku i tu više ne bi trebalo biti gužvi, znači do kraja godine će Hrvatske ceste raspisati natječaj i u sljedećoj godini ide realizacija tog projekta. I drugo, napravit će se obilaznica Baške, Paršćanske Drage, to je projekt također u fazi pred izdavanjem lokacijske dozvole, gdje ćemo paralelno sa Šmrikom raspisati i tu obilaznicu Baške, tako da ćemo raditi određene intervencije na postojećoj državnoj cesti i prilazu prema otoku Krku, dok se ne krene u izgradnju ove najvažnije ceste, za što neće biti problem osigurati financijska sredstva. Naš cestovni sektor je restrukturiran, mi smo napravili određene korake u stabilizaciji cestovnog sektora, kad govorimo o financijskom smislu, tako da stvaramo si prostore da i uz evropska sredstva i uz međunarodne kreditne institucije koje su nam na raspolaganju i mi sami možemo već početi financirati takve projekte, tako da u trenutku nama financije nisu osnovni i glavni problem, nego nam je sada vrijeme da sve to skupa isprojektiramo, napravimo i drago mi je došlo do suglasja, da postoji konsenzus na otoku Krku, mi smo tu općine, gradove, vode, ljudi koji imaju, dugo su i gradonačelnika, ali i drugi koji zaista imaju
senzibilitet po toj, toj temi, jer ih to naravno tišti i znaju da je to veliki problem, tako da u tom smislu tu postoji konsensus. Tako da evo, to je uglavnom to, razgovarat ćemo i možda i o drugim temama danas ovdje, oko ribarske luke u Krku, projekta, kad govorimo o lučkoj infrastrukturi u Vrbniku, mi smo znate da smo porad završili prije dva tjedna, jedan lijepi projekt u Malinskoj, tamo se također priprema još dodatno izgradnja luke u Malinskoj, tako da svima ovdje na Krku, gradovima i općinama, Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, kad govorimo, ali cijela vlada je tu na raspolaganju, da naravno kroz ova evropska sredstva i novu financijsku perspektivu, nacionalni program oporavka, napravimo još puno toga. Krk nam je važan, Krk je jedan od najljepših naših otoka i naravno da sve probleme koje imaju trebamo i projekte koji su dobri trebamo rješiti. Ministre, ovo sad kad ste govorili za čvor Šmrika, di je ono prometni čep skoro svaki dan u sezoni, ova obilaznica Drage Bašćanske, jel to znači da će se lakše disati već iduće sezone? Pa ako bi se raspisao natječaj, ne vjerujem da će biti sve završeno do sljedeće sezone. Ako će radovi raspisati se natječaj do kraja ove godine, što ide vrijeme, ide brzo, sad smo već u 7. mjesecu, to će se ugovoriti negdje u sljedećoj godini, teško da će sve biti gotovo do kraja sljedeće, odnosno do sezone sljedeće godine. To nije realno, to treba reći, jer će trebati ipak neko vrijeme da se to sve izvede. Još možda jedna zbunjujuća stvar radi za sve nas koji smo ovdje, mi znamo da se most ne plaća pa prođemo. Što će biti s kućicama na mostu da svaki deseti stranac zastane već se malo radi čep? Jeste li razmišljali možda o izmještanju toga? Nismo razmišljali o izmještanju, ali smo razmišljali o tome da probamo sve napraviti da ti budu manje. Ja ću razgovarati sa upravo Hrvatskih autocesta o pomicanju tih kućica. To nije problem maknuti kućice, ali neće se naplata više nikad vratiti, to smo riješili to pitanje, tako da napravit ćemo sve da olakšamo funkcioniranje.